Očekivali se, pogotovo nakon one utakmice sa Brazilom, i već u tom trenutku su znali da moraju otpočeti sa pripremama za doček hrvatske nogometne reprezentacije. Kao što vam je poznato, na razini vlade sve koordinira nadležno ministarstvo, Ministarstvo sporta i turizma. Što se tiče policije, ona je, kao što sam i rekao, krenula u pripreme i prije nego što se uopće počelo razgovarati na tu temu. Druga važna stavka je udobnost. Policijski službenici provode vozilo 8 ili 12 sati, znači cijelu smjenu, pogotovo mobilna jedinica, prometna jedinica, tako da sam nekako svom dodatnom opremom će tu malo na udobnosti pridonijeti. Vozilo upravljeno sa svom, znači opremom koja je potrebna, rotacija, sirene, i mi da će potpuno odgovarati kompletno zahtjevima sustava. A pogotovo u našoj službi za razvoj policijskog obrazovanja i međunarodnu suradnju, budući da provodimo obuke i na nacionalnoj i međunarodnoj suradnji. Policijski službenik koji će ga osiguravati, sasvim dovoljno mjesta. Većina je Zagreb. Bravo. 190 Zagreb. Da. Tu si mi više za specijalca ovako, nego za vozača. A? Ne znam.